Veoma mi je drago da smo gospodin Židan i ja danas potpisali sporazum o saradnji između ministarstva dvije države, Slovenije i Crne Gore. Na ovaj način mi smo konkretno pokazali ono što je uloga dva ministra i dva ministarstva i realizovali sve ono što smo se i prethodno dogovorili, kako prilikom posjete predsjednika vlade Đukanovića Sloveniji, tako i prilikom posjete gospodina Židana Crnoj Gori. Crna Gora će podržati inicijativu ministra Židana, Ministarstva poljoprivrede Slovenije i vlade Slovenije da se 20. maj proglasi za Svjetski dan pčela i meda. Vjerujemo da je to jedna izuzetno dobra inicijativa i vjerujemo da će ta inicijativa biti i završena 2017. godine u Ujedinjenim nacijama i da ćemo biti u mogućnosti da svi zajedno proslavljamo ovaj datum kao datum koji će nas podsjećati ne samo na dobre aktivnosti Ministarstva poljoprivrede Slovenije, već i na ono što pripada cijelom regionu. Posebno cijenim kod gospodina Židana njegovu praktičnost i činjenicu da sve što smo do sada dogovorili smo i realizovali. I uvjeren sam da će tako biti i u buduće. Naravno, svim prijateljima iz Slovenije želim puno sreće i napretka u 2016. godini.